Dobite narode, dobrošli novi vlog. Ovdje malo smutno na vrijeme. Pogledajte vamo. Šipak. Opet obaveza. Patim struju. Ne znam šta ga još uspio snimim. Svim će ovo kad ćemo vidjeti. Ovo je buši vjetar. Djeca, onda sam vam daleko. Obavezno ništa. Znači danas i bajku zvuči na malo voza. Vidjet ću. Vidim, spoli. Lijepo, baš kako treba. Još uvijek nije vrijeme za hladke majice. Sve se držite jakne, dugi gaće, džempere. To ti stvari. Svima sa ovom Silverfest kamerom za vlogovanje. To na Canon. Pa stavljala sam mjesec nešto iz rukava. Iz rukava, toga rukava ne znam. Ali viš će ovo. Bolje, bolje radi. Bolje rezoluciju ima. Htjela sam novi live kod Šabuke u pola 12. Došao je u sljedećem broju. Danas je Šabuke izbacio novi video. Whisper challenge sa srcem. Ima da se pišete od smijeha. Šabuka je kralj. Kanonđija kralj. Let's put that.